Ta tvoja priča o sigurnosti nas zapravo dovodi do naše sljedeće teme, a to je općenita sigurnost računalnih sustava i svega onog što to zapravo znači, jer to je danas, ajmo reći, jedan od pojmova koji prednastavljaju i korisnici, i IT-evci, i brojni drugi ljudi koji danas zanima jesmo li mi zapravo sigurni, koliko zapravo možemo biti sigurni u današnjem svijetu. Tako je, no međutim kad pričamo uvijek o sigurnosti, ta sigurnost nije samo informacijska, iako u ovom našem svijetu ona je u stvari nekako u fokusu, no međutim u današnje doba govorimo o različitim tipovima sigurnosti, bilo da je to tehnička zaštita, bilo da je to nekakva osobna zaštita, bilo da je to konkretno u ovim situacijama zaštita od recimo zaraznih bolesti i tako nečem. Zbog toga mislim da nema bolje osobe koja nam može pričati o sveobuhvatnoj zaštiti do Alena Delića iz tvrtke Diverto. Alene, pozdrav, da li se čujemo? Ja se nadam da se čujemo. Čujemo se i to jasno i glasno. Moram reći da li se vidimo, odnosno do sada smo sve predavače najavljivali sa njihovih lokacija. Moram priznati da za tebe ne znam koju lokaciju imaš, da li si u Singapuru možda? Pa morat ću nažalost biti iskren, iako bi ja htio u ovom trenutku biti u Singapuru, to vjerojatno svi znaju, ali suzdržat ću se još neko vrijeme, vjerojatno dok prvi let neće postojati koji ide u Singapuru, onda ću se javiti live iz Singapura, sad ću se samo praviti da trenutno sjedim na 40. katu, eto. Bože, evo zbog tebe držimo fige da čim prije se uspostave zračne linije između Europe i Singapura, na neki način siguran sam da ćeš koju god rutu postala prva da će biti tvoja, ali do tada ono što te mogu zamoliti je da podijeliš s nama ekran i ispričaš nam priču oko sigurnosti u današnje doba, da to tako jednostavno kaže. Da, evo odmah ću i zadovoljiti ovaj uvjet da vas spustim dolje, da se ne vidite, jer se ekran vidi, možete mi samo potvrditi. Super, pa evo ja moram priznati da je meni ovo iznimno teško predavanje, ja bi više to nazvao izlaganjem. Ja sam navikao biti među ljudima i direktno razgovarati, meni su puno draža predavanja kada možemo nešto više komunicirati, pa meni dati 30 minuta samo da nešto pričam je dosta kompleksno. I iako inače tvrdim da ove situacije u kojima se mi trenutno nalazimo sa koronavirusom su zapravo iz perspektive informacijske sigurnosti i sigurnosti općenito samo jedna izvanredna situacija koju je trebalo planirati, tako da svakome iz sigurnosti ne bi trebalo biti ništa čudno trenutno. Ja mislim da jest trenutak, posebno evo što sam zadnji u ovom nizu cijelom današnjih super predavanja, da zahvalim zapravo svima koji su danas ovdje i na ovom i na prethodnim predavanjima, jer to znači da žele razmjenjivati informacije, žele prikupljati nova znanja, ali htio bih zahvaliti svima inače iz informatike, iz IT-a koji zapravo drže sve sustave trenutno živima, da mi možemo raditi normalno naš posao i od kuće i oni koji rade iz ureda. Mislim da je to nedovoljno naglašeno, pa ću si eto nestandardno možda čak i za mene uzeti za pravo da i njima zahvalim. Zahvalio bi i još nekima, ovo izgleda kao da imam cijelu listu, kolegama iz Hrvatske udruge menadžera sigurnosti, mojim kolegama koji su mahom u kriznim stožerima posljednjih mjesec dana svaki dan rade na aktivnostima da bi nas sve zajedno zaštitili. I zadnja zahvala ide mojim kolegama u Divertu, bez kojih zapravo podatke koje ću danas nekako prikazati ne bi imao. To se odnosi i na naše vrijedne pentestere i ljude u sigurnosnom operativnom centru, jer su upravo oni zaslužni da mogu danas iznijeti nekakve informacije koje mislim da bi bile ili korisne ili možda bi potaknule neku dodatnu raspravu. Malo prije ste razgovarali o radu od kuće, pa ću ja naravno i nastaviti o tom radu od kuće. Mislio sam da se uopće neću već imati potrebe referencirati na nešto što ste do sada govorili, ali Igor je evo malo prije napomenuo da treba omogućiti ljudima da rade od kuće, makar i sa svojih računala, pa ću što imati reći o tome, ali ovo se meni nekako čini da smo se mi doveli u nekakvu fazu da
su zapravo tri stvari bitne. Prvo, ajde svi doma, radite svi od doma jer je to potpuno normalno i niko nema problem s tim, svi ćete sjesti, upalit ćete svoje računala i zapravo biznis to na neki način tako vidi. S druge strane, mislim da je postalo nekako, povećalo se nekako ignoriranje važnosti podataka i osobnih podataka i svih drugih poslovnih podataka. I kolegice malo prije u predavanju rekla nešto mi se jako svidjelo, inače moramo štititi osobne podatke, ne samo one za koje znamo da ih imamo, nego i one za koje ne znamo da ih imamo. I jedan segment u kojemu ću se isto tako malo zadržati nešto kasnije, da sve mora biti brzo i sve moramo riješiti brzo i stvari koje inače razvijemo i kolege developeri koji razvijaju inače tjednima, mjesecima ili godinama, sada se očekuje da će nastati preko noći. Problem veliki, naravno, iz perspektive informacijske sigurnosti, kad o tome govorimo, je da zapravo sve što nastaje preko noći nije dobro, sve što nastaje bez analize rizika nije dobro. I to ujedno jest jedan od najvećih problema s kojima se trenutno susrećemo na području sigurnosti. Ono što si najčešće ljudi postave od pitanja kad govorimo o radu od kuće je zapravo kako uopće u tako kratkom vremenu provesti edukaciju ljudi i što uopće pružiti ljudima da bi oni mogli raditi od kuće, kako osigurati udaljeni pristup, o tome smo u VPN-u malo prije i čuli, može li se uopće osigurati dovoljan broj pristupa. Imali smo jednu od najvećih organizacija u Hrvatskoj koja je donijela odluku da svi zaposlenici idu raditi od doma, onda su idući dan shvatili da zapravo njihov VPN resursi, odnosno infrastrukturni resursi ne mogu uopće podnijeti da bi oni svi radili od doma, pa su s tim mjerama pričekali 1-2 tjedna. Imamo naravno pitanje kako osigurati zaposlenicima da imaju sva radna sredstva za rad od doma i to je ovo pitanje što je sa zaposlenicima koji imaju računala, stolna računala u svojim uredima, sad trebaju raditi od doma, a nemaju prijenosna računala i u cijeloj toj priči naravno eventualno netko možda od nas iz sigurnosti ili oni koji su regulirani postave si pitanje kako zadržati istu razinu informacijske sigurnosti kao što je to bilo do sada. Ja ću odmah reći da je zapravo to i nije toliko jednostavno. Kako se radi od kuće, zapravo smo se smijali proteklih nekoliko godina državnim službama kako uzimaju računala i nose ih doma. Sad smo tek shvatili zašto je to, oni su shvatili da će ta računala trebati imati za rad od kuće i ovo je nažalost karikatura, međutim imamo zabilježen povećan broj organizacija koje naprosto nisu imali sredstva u obliku prijenosnih računala da bi ljudi radili od doma, pa su iz svojih ureda nosili stolna računala. Svakako da i ja od strane struke, vjerujem moje kolege iz sigurnosti su sretni i s tim rješenjem nego sa rješenjem da koriste svoja kućna računala ili svoje privatne uređaje, jer poslovno i privatno bi definitivno trebalo biti razdvojeno. Kad govorimo o tim spajanjima od kuće, otprilike ovako nekako izgledaju izvori našeg sigurnosnog operativnog centra od početka godine pa do danas. Ovo je na nekakvom uzorku od 6000 korisnika. Vidi se zapravo taj nagli skok od kada su uvedene one mjere, čini mi se da su 18.3. bila, ako se dobro sjećam, tada smo imali ovaj veliki pik, znači promjena prema spajanjima. Vidi se i da vikendom ljudi malo manje rade, što je potpuno logično, to znači barem da rade. Ja bih se još malo zadržao kod tog prije nego što i drugačije još vizualiziram, gdje zapravo bi naglasio i važnost spajanja na VPN. Naprosto se vidi veliki broj ljudi koji VPN koriste samo kad trebaju pristupiti nekakvim resursima i naravno da su onda i sigurnosni operativni centri, nadzorni operativni centri, kako god da ih zvali, zapravo imaju problem sa nadzorom krajnjih točaka jer su oni izašli iz njihove okoline i onda do određenih problema o kojima ćemo još govoriti dolazi i puno više. Kada bi se to stupičasto pokazalo, siječanj, veljača i ožujak, to otprilike ovako izgleda, vidi se koliki je to skok i ja da vjerujem da ljudima u IT-u, u informatici nije nimalo jednostavno zadovoljiti određene zahtjeve koji iz biznisa možda ponekad i potpuno nerazumljivo dolaze prema njima. A sad ću preći na aspekt koji jest nešto malo meni draži, što vjerojatno i kolege u studiju možda i očekuju, a to je problem
zapravo socijalnog inženjeringa koji nam je u potpunom rastu. Tu govorim i o phishingu, ali jedan segment koji ja doista pokušavam naglasiti u posljednjih mjesec dana, čak i prije nego što smo počeli ići na rad od kuće, je zapravo objavljivanje velikog broja fotografija iz vlastitih domova po društvenim mrežama. To čak i dosta organizacija potiče, pa vidimo različite challenge da se objavljaju ovakve ili slične fotografije. Ono što je uistinu velik problem je što se vrlo često na takvim fotografijama nalaze podaci korisnika, nalaze osobni podaci za koje netko ne očekuje da će se javno vidjeti. Nalaze se različiti dokumenti i u papirnatom obliku i na ekranima, nalaze se često aplikacije koje zapravo mogu otkriti što organizacija na koji način koristi, a i sa privatne strane se korisnicima nalaze različiti elementi koje napadačima u budućnosti mogu koristiti da bi zapravo napadali njih kao korisnike, u konačnici nekakve poslovne sustave. I već sada se nalazimo u razdoblju kada su takvi napadi zabilježeni. Znači, činjenica je da postoji dio napada u kojima se koriste osobni nekakvi elementi, kao što na primjer nekakva šalica, kao što se može vidjeti ovdje na desnoj slici, i neka marka, pa se onda ljudima može poslati određeni phishing mail koji je vezan uz tako nešto. I to je, mislim, segment koji je doista bitno naglasiti, pa sam ga ostavio ovako prije nekakvih drugih elemenata. Kad govorimo o elektroničkoj pošti, jedan zanimljiv podatak koji su mi kolege iz operativnog centra pripremile je zapravo analiza uzoraka od 700.000 poruka i onih koji su vezane za COVID-19. Jedna od prvih poruka je Međunarodna svjetska zdravstvena organizacija zapravo poslala obavijest da ljudi koriste, znači WHO, da bi stavili nekakvu informaciju vezanu za COVID-19. Ono što se može primijetiti, tu su znači podaci za Republiku Hrvatsku. U siječnju je od 700.000 poruka takvih bilo negdje 144, u veljači nekakvih 2114, u ožujku 11.690. To otprilike znači da je nekakvih više od 80 puta smo imali taj rast pojave neželjene pošte koja je sadržavala nešto vezano za COVID-19. Ono što je zanimljivo, ova tu statistika koja vrijedi za Republiku Hrvatsku zapravo je slična i statistikama u Europi, pa tako i u svijetu. Najbolja korelacija je moguće raditi sa Italijom jer su kod njih prve ovakve prijevare bile došle. Kako se to koriste napadači? Ja ću dati jedan primjer koji smo mi nedavno koristili na testiranju. Nažalost, ne mogu govoriti o korisnicima, ali ja bih jako pohvalio ovog korisnika koji je radio Red Team testiranje i što nisu upravo u ovom periodu COVID-a zaustavili to testiranje jer razumiju važnost testiranja čak i kada okolnosti možda nisu nekako standardne. Ovo je bila jedna Excel tablica vezana za COVID-19, nekakav feedback koji smo mi tražili od zaposlenika u ljudskim resursima. Naravno da smo te zaposlenike targetirali s obzirom na informacije koje se u njima nalaze na društvenim mrežama, odnosno znali smo točno na koji 4 osobe šaljemo. U pozadini su se naravno nalazili posebno kreirane maliciozne datoteke, odnosno makroji koji se pokreću za nekakve druge ciljeve koje smo mi imali u budućnosti, ali ovo, kažem, jest jedan od primjera kako to izgleda u trenutnim situacijama kada se COVID-19 kao tema koristi. Inače, ja ću samo napomenuti nešto što je ljudima možda već i poznato kad govorimo o postotku nasjedanja na elektroničke pošte koje su lažne, odnosno phishing poruka u Hrvatskoj. To otprilike u zadnjih 3 godine izgleda dosta slično. U 2017. smo bili na nekakvih 40 i nešto posto, malo više od 2018. na 45. U 2019. se pokazalo na uzorku 2206 poruka iz javnog i privatnog sektora da se zapravo ljudi ne mogu odbraniti, znači gotovo svaka druga osoba se ne može obraniti od standardne poruke elektroničke pošte koja zapravo čak i nema sve napredne elemente, znači mi ne govorimo o spear phishing porukama. I kad govorimo o jednom
ovom socijalnom inženjeringu i aspektu zanimljivo je da socijalni inženjeri vrlo često, odnosno napadači u napadima vrlo često vole ostvarivati direktni kontakt. I to im je zapravo sada onemogućeno jer velika većina ljudi radi od doma. Onda se okreću na telefon, povećanje elektroničke pošte, znači phishinga i neke druge kanale. Kod drugih kanala napominjem one segmente gdje korisničke podrške zapravo razgovaraju sa samim korisnicima putem društvenih mreža ili nešto slično i ti kanali su u povećanju, a i u velikom povećanju je telefon. Međutim, ja ću samo napomenuti da to što je direktni kontakt u padu u suprotnosti nam daje problem što je u direktni kontakt zapravo trenutno vrlo iskoristiv. Zato što ako se ulazi direktno u nekakve prostorije u kojima samo dežure određene osobe, onda je i šansa da vas netko tamo vidi ili da neko posumnja puno manja. Tako da moramo imati na umu to što je u padu direktni kontakt ne znači da ga nema ili da je nešto manje opasnije. Kad govorimo o nekakvim novim trendovima, u posljednjih, znači opet govorimo o ovom periodu od kad se nalazimo u covidu posljednjih mjesec i pol dana, zabilježeno je zapravo cijeli niz povećanja napada telefonskim putem. U principu se tu radi o lažnim predstavljanjima. S jednog segmenta su takozvane korisničke podrške, odnosno IT koji korisnicima pokušavaju doći do autentifikacijskih mehanizama, najčešće za VPN ili za određene nekakve druge alate. Pardon. A drugi dio je nešto što se pojavljuje već mjesecima, a sada je opet u porastu, a to su zapravo lažna predstavljanja od strane odvjetnika, ponajviše iz Velike Britanije i drugih nekih europskih zemalja, što je zapravo nekakav segment CEO prijevare gdje te osobe kažu da je određeni član uprave ili predsjednik uprave dao kontakt nekoga iz financija radi određene transakcije, ali ovaj put to nije samo na elektroničkoj pošti, nego je prebačeno u potpunosti na telefonski put. Drugi segment što je možda većina ljudi koja ovo trenutno sluša i primijetio je povećanje cirkularnih poruka različitim kanalima, znači tu su i WhatsApp i Viber i Telegram i Signal, znači čak i nebitno o kojim kanalima govorimo, posebice društvene mreže, najviše Facebook. To su nekakve poruke koje izgledaju kao nagradne igre, određeni kuponi. Ponajviše su tu bile pogođene naše organizacije koje se bave prodajom namirnica i hrane koje su izgledale kao da neko može dobiti određene bonove ili kupone i tu su bili još i telekomi i banke, znači poruke koje izgledaju kao da se nešto dijeli, zapravo se masovno šire. Ja bih napomenuo, posebno oni koji možda prate moja predavanja, pričali smo o jednom testu ovakve poruke prije 4 godine, koja se pokazala vrlo uspješnom jer u roku od 2 sata 15.000 ljudi moglo primiti poruku takvim kanalima, tako da možete zamisliti koliko je sada povećanje ovakvog broja. Ono što definitivno u budućnosti možemo očekivati ako se orijentiramo na neke pokazatelje izvana, znači ne možemo tvrditi sa sigurnošću da će se to desiti, ali ako pratimo trendove koji su dolazili sad izvana, to su određene prijevare u nabavnim procesima, s obzirom da sada nabave vrlo često moraju nabavljati nešto novo što se najviše veže uz zaštitnu opremu, ne mislim tu nužno samo na maske, ali maske jesu bile izražene, znači određene mjere gdje se onda na nabavu utječe da nešto brže plati, da plati na nekakve lažne račune i takvih prijevara ima vani. Evo i Njemačka je bila žrtva na način da je država zapravo uplatila zbog prijevare prijavu za određena sredstva i određene fondove koje su oni davali i napadači su zapravo uspjeli čak i novac od države dobiti, tako da je to neki segment koji možemo očekivati. Da ne zapostavim sve kolegice i kolege iz IT-a, iz developmenta i sistemaše, napomenut ću da su ovi vektori napada i dalje zastupljeni što se elektroničke pošte tiče izraženih internih stranica, znači vektori ulaza zlonamjernih kodova su i dalje isti, elektronička pošta jest nešto u porastu, a elementi koje ovdje možete dolje vidjeti, znači
koji se šalju, znači datoteke koje se šalju su i dalje većinom nekakvi jašinski formati, dokumenti i eventualno nekakve izvršne datoteke. Ovaj segment je dosta bitan u razvoju novih aplikacija, na to će se referencirati nešto malo kasnije. I kako izgleda nekakve web stranice za prikupljanje podataka, World Health Organization je zapravo objavio da su i oni žrtvom korištenja njihovih identiteta, pa ovako to izgleda samo za prikupljanje određenih e-mail adresa i lozinki. Znam, mnogi si možda misle, ja to ne bi nikad napravio, ja to ne bi kliknuo, ali moramo uzeti u obzir da se mi trenutno nalazimo u modelu i načinu rada gdje ljudi i psihički i sociološki nisu navikli na standardna obrasce ponašanja i naprosto povećanjem broja ovakvih prijevara se povećavaju šanse da napadači nešto od toga i uspiju napraviti. Kad govorimo o problemu infrastrukture, ja bih se zapravo samo osvrnuo na nešto što mi spominjemo godinama, a što je i dalje ponekad i na naše čuđenje slučaj. Najveći broj napada, to se pokazalo i testiranjima koje moji kolege provode, se zapravo izvršavaju putem ovih segmenata koji su ovdje popisani. I dalje nailazimo na veliki nedostatak zakrpi za operacijske sustave, tu govorimo i novima i za starijelim operacijskim sustavima kao i nekakvim popratnim softverima. Gotovo uvijek u testiranju napadači uspiju iskoristiti ranjivosti zato što nešto nije bilo pečirano, odnosno zato što kompanije nemaju sustav hardeninga zapravo kvalitetno i dobro uspostavljen. Također i dalje redovno se suočavamo sa jednostavnim ili inicijalno, čak možda i više inicijalno postavljenim lozinkama, što znači da nakon što se nešto instalira u pogoni i stavi u produkciju ne promijene se lozinke i one su i dalje vrlo često dostupne kao inicijalne i napadači to i dalje vrlo često iskorištavaju. Svjestan sam da je administratorima ponajviše vrlo teško mijenjati svoje lozinke i imaju ih jako puno, međutim problem korištenja istih lozinki za različite sustave se i dalje jako iskorištava. To se odnosi i na sistemski dio, znači i na administratore, a i na same korisnike, jer vrlo često napadi počinju na način da se zapravo iskoristi nešto što je već negdje javno dostupno. I trenutno velik problem zbog COVID-a je nedostatak nadzora nad sigurnosnim događajima na infrastrukturi, iako je to problem i inače. Tu sada ne govorimo samo o onim krajnjim stanicama koje sam već napomenuo, nego govorimo i o zapravo problemu određenih sistemskih dijelova, zapravo nema dovoljnog nadzora i dalje se vraćamo na one poznate, godinama poznate statistike da je nekad treba i preko 90 dana da bi se otkrilo da je netko u sustavu. Ovo se dosta vidi iz različitih red teaming testiranja koje traju nekoliko mjeseci, vrlo često se određeni flagovi ne dignu i teško je zapravo otkriti da se napadač nalazi unutar infrastrukture. Kad govorimo o aplikacijama, već sam napomenuo da ću jedan segment zapravo vrlo jako naglasiti. Možda najviše u javnom sektoru trenutno vidimo zapravo hiperprodukciju aplikacija koje nastaju preko noći. Ja bih pohvalio da kako sve developere koji uspiju nešto iznjedriti u nekoliko dana ili nekoliko noći, ali naprosto sa strane sigurnosti mi moramo upozoriti da takav brzi razvoj bez analize rizika, bez testiranja, bez provjere ranjivosti na aplikacijama zapravo dovodi do toga da su aplikacije iznimno ranjive. Kad govorimo o ovom periodu, mi govorimo vrlo često o aplikacijama koje sadrže različite osobne podatke, nerijetko posebne kategorije osobnih podataka, znači informacije o zdravlju ljudi, financijske nekakve podatke. I jedan veliki problem, veliki segment koji trebamo naglasiti je da takve aplikacije vrlo često zbog određenih sada prijava, odgoda kredita, prijava vezane za štete od potresa i slično. Ne bih doista vezao niti s jednom aplikacijom direktno, ali takve aplikacije od korisnika zahtijevaju različite uploade datoteka. Ono što kao veliki nedostatak vidimo je da se jako često na takvim aplikacijama mogu zaobići segmenti provjere
ekstenzija datoteke, odnosno vrste datoteke koje se uploada, što znači da napadači vrlo često mogu uploadati određene exe datoteke ili nešto slično što im dalje pomaže u napadu. Da ne bi samo kritizirao, ja bih pohvalio posebno one organizacije koje su regulirane, ponajviše se tu odnosi to na financijski sektor koje naprosto prije svake produkcije, neovisno o zahtjevu biznisa, provjeravaju aplikacije, tako da imamo i taj segment gdje su se provele jako dobra testiranja prije nego što je nešto izašlo korisnicima, a tu korisnici moraju biti svjesni da neke stvari kvalitetno napravljene treba pričekati zapravo da bi se mogle koristiti. I ja ću za kraj samo se osvrnuti na jedan segment u koji ću pokušati ne pretjerano puno ulaziti, a to je segment lažnih vijesti. Lažne vijesti, zapravo tu ne govorimo o teorijama zavjere, tu govorimo o problemu informacijske sigurnosti koja mora provoditi određene mjere zaštite, ono što je Igor uvodno rekao, ne samo mjere na razini informatike, znači na razini IT-a, nego i mjere u fizičkom, tehničkom smislu. Vrlo teško je provoditi određene mjere kada se velikom količinom netočnih informacija, lažnih vijesti zapravo utječe na same korisnike sustava. Za primjer ću dati opće poznatu e-propusnicu. Mnogi su ljudi mislili da e-propusnica je nešto što ljudima treba da odu do trgovine da kupe hranu za doma, a zapravo to uopće se nije trebalo koristiti za toga nešto. I onda sustavi, pa i sustav e-propusnice ima veliku navalu, velike zahtjeve ili preko veze dobiti određenu propusnicu, zapravo korisnicima to nije niti trebalo. Znači, pojava netočnih, neprovjerenih informacija i izvan sustava i unutar sustava sprječava korisnike da normalno obavljaju svoj posao. Da bi se držao vremena i ostavio eventualno mjesta za pitanje, ako moram priznati da brzo prođe ovih 30 minuta, tek sam sad zapravo shvatio da nije poanta bila da moje predavanje bude zadnje, nego je vjerojatno poanta bila da budem predgrupa dečaku, pa hvala organizatorima što su mi to omogućili. I kao poruku za kraj ću staviti ono vječno pitanje zašto bi se mi trebali štititi i što netko može s našim podacima. Ovo su najnovije cijene na tržištu, ako odete na dark web vidjet ćete da otprilike za $1 se prodaju ili mogu kupiti logini za određene korporacije. Podaci o kreditnim karticama se kupuju za $5 do $100, određene loyalty kartice za nekakvih $20, Hrvatima iznimno zanimljive lažne diplome za $100 do $400 i putovnice su eto nešto na tržištu bile skuplje, vjerujem da će njihova zapravo vrijednost u ovom periodu bez putovanja jako pas. Ne smijemo nikako zaboraviti da postoje oni koji samo žele onemogućiti našim sustavima da normalno rade, a vjerujem da je to za njih, za njihov ego zapravo neprocjenjivo. Držat ću se onog da moramo piti samo bezalkoholno pivo kao i dečki u studiju, ali podsjetit ću i na ove meme koji kruže okolo. Ako COVID-19 okrenemo naopako, očito je da piše 6 litara pivo s vitaminom. Vjerujem da to nije slučajno, pa vam svima zahvaljujem i otvoren sam za pitanja i nadam se da ćete uživati do kraja programa danas. Hvala Alene, naravno Tomislav i ja smo bili u studiju cijelo vrijeme i pozorno ne samo slušali, nego se poprilično smijali kao i obično tvojim predavanjima, bez obzira što ti misliš da nisu zanimljiva, ali definitivno jesu. Da, odao si malo još nekih, ajmo reći, tajni koje će gledatelji uskoro s nama vidjeti u kontekstu primarno piva koje ćemo popiti uskoro. Ali do tada imamo u stvari pitanje jedno iz, ajmo reći, publike virtualne ovako, kaže, ukoliko je određeni podatak s mog računala ukraden, kako reagirati na taj način? Koji savjet bi ti dao u stvari krajnjim korisnicima?
Pa definitivno moram malo sad isfilozofirati, zakomplicirati zapravo odgovor na to pitanje. Je li se radi o privatnom podatku ili o poslovnom? Ako se radi o poslovnim podacima, nadležnim u organizaciji treba to prijaviti, onima koji se bave incidentima koji će procijeniti što dalje treba raditi, oni će svakako to napraviti. Ako govorimo o privatnim nekim podacima, ako su tu osobni podaci, svakako treba prijaviti Agenciji za zaštitu osobnih podataka ili eventualno policiji ako se radi o nekakvim osjetljivim podacima, ne do Bog da se radi o nekakvim osobnim podacima djece ili nešto tako. Tako da u principu najbolje prijaviti nadležnim institucijama, a ako se radi o nekakvim osjetljivim podacima koje je potrebno zaštititi unutar organizacije, onda je zapravo vrlo dobro provesti forenzičku analizu da se vidi što se zapravo tu i dogodilo. Bilo je takvih slučajeva definitivno u posljednjih nekoliko tjedana i u Hrvatskoj tamo. Još jedno pitanje, opet iz publike, zanimljivo i meni osobno. Prikazao si podatke koji se tiču napada generalno, većinom pretpostavljam da si razmišljao, da si mislio pod eksterne napadače. Imaš li ikakvu informaciju o povećanju internih napada od strane zaposlenika koji žele na određeni način naštetiti firme u kojoj rade? Ili steći neku svoju osobnu korist od svega toga? Da, iako sad ću možda općenitije reći ne samo za ovo vrijeme COVID-a, ali definitivno postoji određeni segment krađe poslovnih informacija, što namjerno, što nenamjerno, znači od zaposlenika koji postaju bivši zaposlenici, i određene statistike pokazuju da je 20 do 25% nezadovoljnih zapravo bivših zaposlenika želi nešto napraviti na štetu kompanije, pa se onda neki odluče na to napraviti, tako da postoji određeno povećanje u onom segmentu gdje zaposlenici kradu poslovne informacije da bi ih mogli kasnije za nešto koristiti, i to je ne samo u ovom periodu COVID-a, nego i prije toga se može zabilježiti. Evo još zadnje pitanje koje imamo iz publike, kaže ovako: kako najbolje pamtiti sve lozinke ako se odlučimo napraviti različite lozinke za svaki pojedinačni servis koji koristimo, pošto ih ima puno? Ja sam mislio da je tu odgovor vrlo jasan, zapisati sve na papir i držati na stolu, pa će biti jednostavno. Preporučamo da kako koristiti ili određene aplikacije za pamćenje lozinki. Osobno mene često pitaju, mene nije to problem reći, osobno pamtim sve lozinke koje su dosta kompleksne i nemam problem sa pamćenjem takve lozinki. Jedino moji kolege u firmi imaju problem što svakih 2 tjedna zaboravim lozinku za VPN, ali ostalo sve dosta dobro zapamtim, tako da ili korištenje određenih aplikacija, šalu na stranu, može pomoći u tome, ili naprosto pamtiti sve lozinke i mijenjati redom. Odlično, Alene, puno ti hvala na ovim, meni osobno naravno, zanimljivim informacijama, ali vjerujem i našim gledateljima Windys Virtuala, i naravno hvala tebi ovim putem, ali ja se moram zahvaliti isto tako svim ostalim predavačima koji su bili tijekom cijelog dana s nama.